Riješimo najprije domaću zadaću koju ste dobili prošli puta, gdje je trebalo skicirati nekoliko jednakostraničnih rotiranih hiperbola. Podsjećam ovdje dakle, da se radi o jednadžbama oblika x puta y je a na kvadrat kroz 2a, odnosno x puta y je minus a na kvadrat kroz 2, što smo mogli zapravo. Profesor imao mi načina za to zapisati u jednom obliku, odnosno u općem obliku x minus p što množi y minus q je plus minus a na kvadrat kroz 2, gdje bi u svakom slučaju žarišta bila određena na ovaj način, dakle imali bi dobro, ne možemo sad to baš previše unificirano zapisati, od slučaja do slučaja bi zavisilo, ali za žarišta bi se koristili, dakle žarišta su od središta hiperbole, u ovom slučaju je to točka s koordinatama p i q, bi bila udaljena za a u određenim smjerovima, a tjemena za a kroz korijen iz 2. Mi ćemo sada riješiti ove zadatke, znači prvi zadatak x što množi y daje 6. Naravno, najjedni rješavatelj bi tražio cjelobrojna rješenja, pa bi došao recimo 2 put 3, 3 put 2, minus 2 put minus 3, minus 3 put minus 2. Međutim, postoji neprebrojivo beskonačno mnoštvo realnih brojeva čiji umnožak daje 6, a mi ćemo sada prikazati uređene parove tih takvih realnih brojeva kao koordinate kao točke čije će to biti koordinate. Podsjećam, dakle, broj 6 je a na kvadrat kroz 2, pa odatle ćemo imati a na kvadrat je 12, zbog čega je a 2 korijena iz 3. Zbog toga zaključujemo, znači radit će se o središnjoj hiperboli jednakostraničnoj, rotiranoj, i imat ćemo x i y jednakih predznaka, pa ćemo pričati o hiperboli u prvom i trećem kvadrantu, zbog čega odavdje možemo zaključiti koordinate žarišta. F1 je dakle 2 korijena iz 3, možemo staviti ovako, minus 2 korijena iz 3, minus 2 korijena iz 3, i F2 će biti 2 korijena iz 3, 2 korijena iz 3. Osim toga, možemo zaključiti da će tjemena točke A i B imati koordinate izražene preko A kroz korijen iz 2, pa ćemo mi izračunati A kroz korijen iz 2 kao 2 kroz korijen iz 3 kroz korijen iz 2, pa ćemo to racionalizirati i imat ćemo, dakle, 2 korijena iz 6 kroz 2, odnosno samo korijen iz 6, pa će točka A tjeme imati minus korijen iz 6, minus korijen iz 6, tjeme B će biti korijen iz 6, korijen iz 6. Ako bismo to skicirali, možemo si možda malo pomoći i sa stilom papira. Ako bismo to skicirali, onda će ta skica otprilike izgledati ovako. Znači os y i os x se ističu i to su odmah i pripadajuće asimptote, sjećate se. Znači to će biti i asimptote. Mi možemo, dakle, običaj je zapravo napraviti ispravnije, daleko bi bilo, evo ja ću to sad napraviti ponovno, daleko ispravnije bi bilo jednostavno isprekidanim pravcem izolirati koordinatne osi od ostatka grafa, znači bilo bi puno preciznije to učiniti na ovaj način, da s jedne i s druge strane izoliramo horizontalno i vertikalno koordinatnu os, jer će one biti asimptote. A onda možemo postaviti koordinate, istaknuti žarišta
Dakle, korijen iz 3 je otprilike 1,73, pa je 2 korijena iz 3 otprilike 3,46. Dakle, postavit ćemo ovdje otprilike 1, 2, 3, 4, tako ćemo napraviti recimo i gore. Pa je 3,46, recimo tu negdje. I to je jedno žarište, to će biti F2, a F1 će onda biti s druge strane minus 1, minus 2, minus 3, minus 4, minus 1 i analogno ovdje minus 1, minus 2, minus 3 i minus 4. Ne idemo od minus 4, nego od minus 3,46 i to će biti žarište F1. Dakle, to su točke s koordinatama minus 2 korijena iz 3, minus 2 korijena iz 3 i 2 korijena iz 3, 2 korijena iz 3. Korijen iz 6, pa s obzirom da je 6 između 4 i 9 koji su kvadrati od 2 i 3, onda je korijen iz 6 negdje broj između 2 i 3. Znači, ako znamo da je 25 na kvadrat 625, onda je 2,5 6,25, dakle malo manje od 2,5. Pa ćemo ovako reći da je to otprilike tu negdje. I ovo će biti tijeme s pozitivnim xy koordinatama, to je točka B. I točka A, dakle minus 2,5. Malo manje od pola i ovo će biti tijeme točka A. Sada jednostavno nacrtamo tu hiperbolu kroz tijeme, naravno ona se priklanja koordinatnim osima koliko blizu, pa što se dalje odlazi, znači u teoriji ako bi imali još x osi, onda bi se dogodilo da će i približavanje se nastaviti. Analogno će biti i gore, ali razumijete o čemu se radi. Znači, dovoljno je očuvati bit, istaknuti stvari koje su naznačene inicijalno na slici. Dakle, nastavlja se priča. I ovo je, dakle, vaš prvi zadatak za domaću zadaću. Možemo pokazati još, dakle, i x puta y je minus 8. Ajmo probati to ovdje desno. Znači, crtamo, promijenit ćemo boju, x puta y je minus 8. Što znači da je u ovom slučaju množak x i y je negativan, što znači da su to koordinate koje su suprotnih predznaka, a takve budu u drugom i četvrtom kvadrantu. Znači, samo zaključujemo, dakle, x i y suprotnih predznaka, što znači da će točke na hiperboli, pa i hiperbola biti, dakle, drugi i četvrti kvadrant. I dalje imamo, dakle, a na kvadrat kroz 2 iznosit će 8, pa će a kvadrat biti 16 i a je jednak 4, zbog čega ćemo onda imati žarišta određena preko a, ali tako da i žarišta su u drugom i četvrtom kvadrantu imaju suprotne koordinate, pa će to biti 4 minus 4, to je recimo f2 i f1, će biti onda minus 4, 4. To su koordinate žarišta, kako sam rekao tijemena, čini mi se. Znači, ovo su žarišta. Tijemena se računaju pomoću a kroz korijen iz 2, koordinate tijemena, pa će to biti 4 kroz korijen iz 2 nakon racionalizacije. Dakle, 4 korijena iz 2 kroz 2, to je, dakle, 2 korijena iz 2, otprilike 2,8. Za potrebe procjene. I zbog tog znamo da tijemena imaju opet koordinate koje će biti suprotne po predznaku, a iznosit će 2 korijena iz 2. Pa ćemo imati
minus 2 korijena iz 2, 2 korijena iz 2 i 2 korijena iz 2 minus 2 korijena iz 2. I to je nama dovoljno, jer u ovom trenutku, pošto je središte, centar simetrije ove hiperbole je u ishodištu, i dalje će koordinate, i dalje ćemo imati asimptote koje će biti u biti podudarne s koordinatnim osima. Znači, osi ucrtamo, naglasimo da će one biti asimptote. Potom istaknemo žarišta i tjemena. Znači, recimo, i podebljamo, a to bude ipak učljivije. 1, 2, 3, 4 i tako je ovdje. 1, 2, 3, 4. Dakle, imat ćemo 4, 4 kao žarišta. F, to će biti, dakle, imamo suprotne koordinate, predznak, pa sam se ja malo zaletio, to vratimo natrag. Ne valja kad ne misli čovjek. I imat ćemo, dakle, na osi y negativno, minus 1, minus 2, minus 3 i minus 4, i ovdje minus 1, minus 2, minus 3, minus 4, pa su žarišta, dakle, 4 minus 4, to je ovo drugo žarište. 4 minus 4, to je F2, i F1 će biti onda, dakle, minus 4, 4. Tjemena su, dakle, tjeme A je minus 2 korijena iz 2, 2 korijena iz 2, otprilike 2,8, znači, recimo, ako je ovdje, to je onda, recimo tu negdje, to je tjeme A, i tjeme B će biti ovako ovdje negdje. I hiperbola se pruža, dakle, na ovaj način, kroz tjeme. Dakle, ovo dalje likovna umjetnost, preciznije možemo ako uzimamo još točaka za koje bi to bilo istina. Mi bi mogli, recimo, uzeti par brojeva, 2 puta minus 4, dati će minus 8, pa bi imali 2 minus 4, pa bi vidjeli da to zapravo ne ide toliko blizu. Možda to možemo i učiniti, dakle, 2 minus 4 i 4 minus 2 bi bile točke također na hiperboli, analogno i ovdje, minus 2, 4 bi bilo, i minus 4, 2, što bi donekle i odgovaralo na ovoj drugoj grani. Pa evo, malo preciznije nego što je to bilo prvi puta. Dakle, problem riješen. Za treći zadatak ste imali hiperbolu koja je imala centar simetrije izmješten izvan ishodišta, dakle, x minus 3, y minus 1 jednako 1, ajmo i to riješiti. Znači, x minus 3 što množi y minus 1 jednako je 1. Dakle, centar simetrije možemo, ne znam, izmisliti neku C kao centar, evo, točka. Malo se gubi ovaj alat, dobro. Centar simetrije, dakle, ima koordinate 3, 1. To je ono središte hiperbole. I dalje je, dakle, a na kvadrat kroz 2 je jednak 1, pa je a na kvadrat 2, pa je a korijen iz 2. Pri čemu je onda, s obzirom da je ovaj umnožak dviju zagrada pozitivan, znači da ćemo imati odmak od središta. Ako ćemo odmah krenuti malo, možda će biti lakše tumačiti ako odmah počnemo crtati. Puno priče bez slika, uvijek tisuću riječi. Znači, u ovom trenutku mi znamo gdje je centar simetrije u točki s koordinatama 3, 1. Recimo da je to ova točka.
Asimptote su paralelne s koordinatnim osima. Evo. I imat ćemo, dakle, imali bismo u prvom i trećem kvadrantu, pa ćemo zapravo imati u gornjem desnom i u donjem lijevom dijelu ravnine hiperbolu, jer je ova hiperbola zapravo dobivena translacijom središnje za vektor 3i plus j. Što znači da ćemo u ovom trenutku imati žarišta koja će biti za korijen iz 2 izmaknuta iz središta, iz centra simetrije, pa ćemo imati žarište f1, 3 plus korijen iz 2 i 1 plus korijen iz 2, odnosno f2 će biti -3 minus korijen iz 2 i 1 minus korijen iz 2. A pri tome ćemo i tjemena nakon žarišta imati također izmaknuta iz središta za iznos a kroz korijen iz 2, koji je u biti jednak 1, jer će biti korijen iz 2 kroz korijen iz 2, pa ćemo imati tjemena u točkama a i b s koordinatama, dakle 3 plus 1, što će i dakle 1 plus 1 i 3 minus 1, 1 minus 1, što ćemo naravno sračunati sada, ovo čisto da vidite zašto, jer ćemo imati, dakle, u ovom i u ovom komadu ravnine ćemo imati graf, zbog toga idemo desno gore i lijevo dolje, a to znači dodaj i oduzmi u jednom slučaju. Pa ćemo imati 4, 2 i tjeme 2, 0. Dakle, žarišta će biti 3 plus korijen iz 2, pa idemo, dakle, korijen iz 2 otprilike 1,41. Pa ćemo imati, evo ovako. Isto tako ćemo imati ovdje plus korijen iz 2. Evo žarište. Naglasili smo, dakle, da u ovom slučaju što zove se f1. f2 će biti onda 3 minus korijen iz 2, ići ćemo, dakle, u lijevo za 1,41 otprilike i dolje za 1,41, pa će to biti otprilike ovdje žarište F2, tako je. Tjeme A ima koordinate 4, 2, to je tjeme A. Malo ćemo ga možda nacrtati, evo ovako označiti tu. I tjeme B ima koordinate 2, 0, to je tjeme B. I hiperbola koju je trebalo nacrtati pružala se zapravo, odnosno pruža se ovako. Po mogućnosti ipak malčice preciznije. Međutim, jasno je, dakle, da je na tabletu malčice teže crtati nego na olovku, nego na papiru, ali riješit ćemo i to. Evo ga, dakle, to je bila vaša domaća zadaća. Naravno, možete probati za vježbu, recimo, ako niste sigurni, probajte nacrtati, recimo, x plus 2 što množi y plus 5.